Koji su simptomi gastropareze? Medicinski problem gastropareza je stanje u kojem hrana ostaje u želucu neuobičajeno dugo. Većina simptoma gastropareze povezana je izravno želucem, ali neki odražavaju nesposobnost tijela da učinkovito apsorbira hranjive tvari. Uvjeti koji mogu uzrokovati ovaj problem uključuju diabetes i anoreksiju, kao i neke infekcije. Kod zdravih ljudi, Mišićni zid želuca učinkovito prebacuje hranu u ostatak probavnog sustava radi daljnje obrade. Kada pacijent boluje od gastropareze, to se djelovanje usporava. Živci koji signaliziraju da je vrijeme da se mišići kontrahiraju mogu se oštetiti, što u konačnici uzrokuje to. Mnoga različita medicinska Pitanja mogu uzrokovati pogoršanje ovog živca i rezultirati simptomima gastropareze. Najčešće, dijabetes je krivac kada liječnik identificira simptome gastropareze kod pacijenta, jer uzrokuje pogoršanje cirkulacijskog sustava u lokalnom području, te stoga izgladnjuje živac hranjivih tvari. Visok šećer u krvi dijabetičara također može izravno oštetiti živac. Drugi mogući uzroci uključuju širok raspon stanja kao što je anoreksija, oblik samoizgrađivanja, operacija želuca ili kao nuspojava lijeka. Spor tranzit hrane može uzrokovati mnoge probleme, kao što su privremene bol, mučnina i neuhranjenost. Bolni simptomi gastropareze mogu biti nejasni kao lokalizirani bolovi u trbuhu ili posljedica osjećaja spaljivanja želučene kiseline na ezofagalnoj cijevi koja vodi od usta do želuca. Pacijent također može osjetiti osjećaj mučnine ili imati neuobičajeno smanjen apetit. Kako hrana ostaje u želucu nenormalno duga razdoblja, čak i ako osoba misli da je vrijeme zajelo, Prima ili prima signale punoće i želuca nakon male količine hrane. Oboljela osoba može povraćati i povratnu hranu. Pun želudac također može uzrokovati nadutost u trbuhu. Kako želudac pokušava riješiti njegov sadržaj bez ispravnog funkcioniranja vagusnog živca, on također može ući u grčeve mišića. Normalni želuci mogu učinkovito obraditi hranu i hranjive tvari, ali gastropareza narušava normalan obrazac. Kao posljedica toga, kada hrana napokon iziđe i želucaju sljedeći dio probavnog trakta, tanko crijevo, abnormalno visoke razine glukoze iz hrane mogu ući u krvotok. Liječnik može uzeti neuobičajene visoke i niske razine glukoze u krvi pacijenta. Ponekad hrana ostaje u želucu tako dugo da se stvrdne u grudice. Ove grudice mogu fizički blokirati izlazi želuca i rezultirati povraćanjem. Svi neugodni simptomi gastropareze, zajedno s nemogućnošću tijela da pravilno apsorbira hranjive tvari iz hrane, mogu uzrokovati gubitak tijelesne težine.